Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ću malo podijeliti s vama razmišljanje na temu trebamo li suočiti roditelje sa traumom koju su u nama uzročili. Znači, kada su nam roditelji u klaster biju, bilo jedan, bilo oba roditelja, i kada spoznamo, znači, sve ono što su nam oni nekako prouzročili, trebalo li ih suočiti i na neki način možda i tražiti njihov udio odgovornosti i na taj način sebi možda olakšati te boli. Hvala vam puno što ste tu i hvala vam što me pratite, odslušajte reklame do kraja, hvala vam što me nadahnjujete, znači ova tema je nadahnuta jel vama i hvala vam za to. Nažalost, možda je cijela ova naša zajednica nekako iz toksičnih familija i ovo je jedno zapravo bitno pitanje, jer o čemu se radi? Problem kada imamo toksične roditelje je što mi stvarno stvorimo jednu tako rekoć pogrešnu referencu. Znači, ta naša referenca je otišla u jednom, znači ta naša referenca je u disbalansu, znači ona nije u ravnoteži, nego je ona otišla u neku negativnu stranu, pa mi zapravo nismo otvoreni za ideju zla, mislimo da zlo ne postoji, zato što smo mi izloženi zlodjelima i to svakako utječe, jel, i na naš profil i na način na koji mi percipiramo i svijet i sebe u tom svijetu. I ako smo dovoljno sretni, to osvijestimo i vidimo šta se dogodilo i vidimo da nije sve tako kako su nam ti roditelji predstavljali i da je možda ovaj svijet mnogo toplije mjesto nego što smo mislili i mi uvidimo da ljudi možda nisu toliko toksični i loši, vidimo da ljudi možda i jesu zapravo dobri. Međutim, u svim tim divnim spoznajama imamo i onu bolnu spoznaju, a to je spoznaja o traumi koju su nam u biti prouzročili upravo roditelji, oni koji su nas najviše morali voljeti. I ta spoznaja je iznimno bolna, iznimno teška i ako ratujete sa tom spoznajom, znajte da niste sami i vjerujte procesu. To je proces koji stvarno traje i ja držim da određene tuge uvijek ostanu u nama. Međutim, i tuga je jel emocija, tuga je isto dio nas, tako da možda na taj način je na to lakše gledati na to. Jel? Međutim, ako mi govorimo baš o suočavanju roditelja sa tim traumama kojima su nas izložili, znači svako dijete toksičnih roditelja se to upitalo, jel? I trebamo li mi to napraviti ili ne? Tu nema jednoznačnog odgovora, zapravo. Zato što, pazite, sam taj postupak suočiti roditelja može nam donijeti neki vid olakšanja, jel? Može nam donijeti neki vid nekako sućuti sebi samima, jel? I uvažavanja našeg iskustva. Međutim, taj postupak s druge strane može biti izvor ogromne frustracije, zato što mi možemo naići ne na apsolutno nerazumijevanje, nego čak i na poricanje, čak na kontranapad. Što će izazvati, znači što će, znači umjesto uvažavanja izazvati, znači još i dodatnu frustraciju i dodatni bol. Ako mi govorimo o roditeljima u klaster biju, jako često oni uopće ne žele vidjeti, jel, svoj udio u nekom problemu i ne žele vidjeti, znači, svoja nedjela. Tako da tu se bojim da je veliki rizik od frustracije koju osoba može doživjeti, jel? Tako da imajte to na umu. Međutim, ono što ja volim savjetovati je prije nego što bilo šta odlučite, jer pazite, ništa vi ne morate učiniti ni danas, ni za mjesec dana, ni za godinu dana, jel? Ali kada to činite,
budite znači sigurni u svoju odluku. A kako biste bili sigurniji u svoju odluku, vi se možete pitati, prvo, koja je vaša motivacija i sa kojim ciljem vi želite suočiti tog roditelja, te roditelje? Znači, što vi želite time postići? Znači, jako često ljudi žele postići, znači, iscijeljenje za sebe, oporavak. Znači, ako meni roditelj prizna da sam u pravu, ja ću se osjetiti bolje i ja ću, jel, sebe iscijeliti. Šta je tu možda problematično? Problematično je ako mi pričamo o cluster B-u, mi tu pričamo o manipulatorima. Manipulatori lažu. I mi tu možemo imati situaciju, znači, roditelja koji je u ulozi žrtve i kada je suočen će priznati sve i bit će pun suznih priznanja i možda to okrene na spin kako je to sad njemu njoj jako teško zato što je to učinila i opet će sve biti o njemu, odnosno njoj. Suština tu je, znači vi ste dobili to neko priznanje, međutim, je li vam bolje? Jeste li se iscijelili? Narcisi su spin majstori. Narcisima ne možete vjerovati. Tamani da vam kažu da je sve kako ste vi rekli, hoćete li vi zapravo dobiti ono oslobođenje koje vam treba? Ili možda tražite to otpuštanje i to oslobođenje i to iscijeljenje na krivom mjestu. Trebaju li oni vama za iscijeljenje? Jer to iscijeljenje je u vama. Vi sebi date iscijeljenje. Samo ga potražite. Već kad slušate ovo, već je to dokaz da vi sebe volite dovoljno, a da biste učinili svoj život boljim. I ako već to činite, onda probajte malo potražiti iscijeljenje u sebi. Možda ga nađete mnogo brže nego što ste mislili. Evo, to je jedno pitanje. Drugo pitanje koje sebi možete postaviti je nadate li se vi da će se taj roditelj promijeniti? I moguće je da se nadate. Pazite, to je sasvim prirodno u jednom času. Mislim, svi mi želimo imati dobre roditelje. Svi mi želimo roditelje koji su u ljubavi. I ako spoznamo da možda nisu, možda se nadamo da će se oni promijeniti. Zapravo je to sasvim prirodno. Međutim, kad smo to riješili, onda se pitajte koliko je ovo očekivanje realno. Znači, koliko je vjerojatno da će se to dogoditi. Pogledajte njihove živote, kako se ponašaju, kako su se ponašali sve ovo vrijeme. Kolika je vjerojatnoća da će se sa ponašanjem kakvo im jeste, da će se promijeniti. Znači, i također imajte na umu, nije naš posao popravljati druge, ispravljati druge. Svako je odgovoran, znači, za svoj duhovni rast. Pa tako i vaši roditelji. Vi niste njihov roditelj. Razumijete? Tako da to nije vaša odgovornost. To što su oni takvi kakvi jesu, kakvi god bili, to nije vaše, to je njihovo. I isto tako možete se pitati, možete zamisliti tu situaciju da konfrontirate roditelje i onda se pitajte hoće li ovo boljeti još više. Razumijete? To je ono što sam rekla, ovo može dovesti do frustracije jer možda roditelji vam uopće neće dati za pravo, možda će okrenuti u kontranapad, možda će oni krenuti osuđivati vas, možda će oni krenuti napadati vas, a to nije nešto što vam je potrebno. I plus, time ne da niste dobili uvažavanje, nego ste čak dobili i frustraciju, možda čak i neku sumnju u sebe, jesam li možda pogriješila. Razumijete? Pitanje je da li vam je potrebno još više boli. Tako da postavite si ova pitanja, prije odluke konfrontirati narcisoidne roditelje ili ne i pogledajte odgovore na ta pitanja. Ako ste zadovoljni tim odgovorima, odnosno ako je to nešto s čim ste se spremni nositi, to vam je odgovor. A ako pak nije,
To vam je isto odgovor. Nema dobrih i loših stvari. Bitno je, znači, da su posljedice vaših postupaka one posljedice koje vi želite ili na koje ste spremni. Tako da, u tom smislu ne postoji univerzalni odgovor, ali postoje pitanja koja mogu vas dovesti do odgovora. Znači, šta želite postići time? Da li se nadate da će se roditelji promijeniti i hoće li ovo, znači, izazvati dodatne boli u vama? I pritom, ma šta odlučili, imajte na umu da stvarno nije na vama promijeniti roditelje. Nije na vama, znači, promijeniti bilo koga. Znači, to je osobni izbor i osobni put svakog od nas, jel? Imajte također na umu da možda se ti roditelji ne žele promijeniti. To nije vaša odgovornost, to isto nije vaše, to je njihovo. Isto tako znajte da vi već ih dovoljno poznajete da možete sa čvrstom sigurnošću pretpostaviti kako će oni reagirati i kako će se ponašati. Vjerujte sebi. Međutim, ono što je najbitnije i što želim u biti da vam ostane od ovog videa je da vaše iscijeljenje nije uvjetovano njihovom isprikom. Vaše iscijeljenje je uvjetovano samo vama, sa onim što vi u sebi nađete i vašim rastom, znači vašim putovanjem ka najboljoj verziji sebe. A to je ono što vam ja želim, da uvijek putujete ka najboljoj verziji sebe. Hvala vam puno na ovom razgovoru i hvala vam što me pratite. Odslušajte reklame do kraja, čitajte opis videa. Hvala vam za sve komentare, dapače, iskomentirajte. Hvala vam za svu podršku, hvala vam svima koji radite sa mnom. A do sljedećeg razgovora, budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!